o spasenju, o Bogom blagoslovenom sabranju. Nalazimo se, braće i sestre, u Božijem hramu. To je nekako mnogo važno da znamo, zato što patimo od neznanja, patimo od djelovanja duha obmane, duha laži, koji nam mnoge stvari predstavlja naopako, u jednoj izvrnutoj perspektivi. Čovjek, vjerujući da je to istina, on se onda kreće tim putem, nošen tom vjerom i biva izložen velikoj opasnosti da onako suštinski promaši život. Zato kad ulazimo u Božje hramove, mi dolazimo da se krijepimo, da se nadahnjujemo duhom istine i da se liječimo od ujeda tih zmija, otrovnica, tačnije zlih duhova, demona, koji kroz razne lažne pomisli, a kroz pomisli uprizgavajući lažne ideje i poglede na svijet, ulazimo ovdje da se liječimo duhom istine. A hram je po prevashodstvu mjesto liječenja. Čuli ste i apostola Pavla, kako nam je danas izrekao tu veliku pouku, da hram Boži nema ništa sa hramovima demonskim, da je hram Boži hram Božje slave i Božje istine, za razliku od mnogih svjetskih instalacija u kojima se u našu svijest uprizgava otrov laži. I zato treba da smo blagodarni Bogu i da cijenimo sve naše svete hramove i da ih maksimalno koristimo dok ima vremena za pokajanje, to jest liječenje. A vidite, jedna velika istina koju svijet hoće da sakrije od nas, jeste istina da smo mi djeca Božje, da smo mi narod Božji i kao takvi da imamo sva Bogom darovana prava koje nam sinovstvo obezbjeđuje, jer sin po prirodnoj liniji nasljeđuje prava oca. Tako i mi, kršteni u Svetoj crkvi, kršteni u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, zadobijamo čudesna, blagodatna prava, tačnije darove. A jedno od najuzvišenijih jeste i to da, kao što smo danas sabrani u ovoj svetinji, pristupili svetoj trpezi sa koje smo primili savršeni dar i nahranili se životom Božim. To je jako bitno da znamo, jer to nas čini vrlo uzvišenima, vrlo bitnima. Čini nas, pravo je reći, bogovima. Kao bogovi, braći i sestre, pristupamo ovoj trpezi i hranimo se Bogom, jer ako nisi Bog, onda Boga ne možeš nositi u sebi. Sad neko će reći, čekaj da ovo nije plod visokih temperatura ili nezdrave ishrane. Međutim, ne, ovo što mi govorimo, to je blagoslov Boži, to su darovi Boži, jer zato je Sin Boži sišao sa nebesa, ovaprotio se, postao jedan od nas, postao čovjek, kako ispovijedamo u simbolu vjere, ni zbog čeg drugog,
nego da bismo mi kroz zajednicu sa njim koju ostvarujemo u mističnom njegovom tijelu, to jest u okrilju Svete pravoslavne crkve i unutar nje svetih tajni, posebno tajne liturgije, da bismo postali sinovi Boži po blagodati. I evo vidite, kao sinovi, kao djeca Božja, imamo širom otvorena vrata i vrlo lagan pristup svetinji nad svetinjama. I tom istinom ohrabreni, tim duhom osokoljeni, ili bolje reći usinovljeni, treba, braći i sestre, da se trudimo da živimo kao istinska djeca Božja, da ne podliježemo predstavama, lažnim i obmanljivim učenjima ovoga svijeta, da smo mi nešto drugo, pa makar svijet govorio da smo nešto sasvim, sasvim posebno. Da nam namješta neke programe života, da nas bogati lažima, da nas nadahnjuje obmanama, nego da budemo nadahnuti duhom crkve i tim duhom vođeni da se radujemo ovim liturgijskim sabranjima u ovim Božim hramovima u kojima nas krijepi i blagosilja sami Bog duhom svojim svetim, duhom istine, duhom svjetlosti, duhom mudrosti, duhom milosti, duhom ljubavi. I kao takvi da budemo spremni da ga dočekamo u vrlo skorom njegovom drugom dolasku, gdje će nas, kad bude došao da sudi živima i mrtvima, prepoznati ili kao svoje, ili kao njegovom duhu tuđe. Zato iskoristimo ovo vrijeme, čuvajmo se duha ovoga svijeta i ispunjavajmo se duhom svetim, duhom naše svete pravoslavne vjere. Našoj Mati Matroni čestitamo, koji je ovo 14. godina od kad je primila monašku shimu, na riječ Gospodnju, odričujući se svojega života, Hrista radi evanđelja, radi da bi ga zadobio. Evo vidite kako žrtva monaškog tipa, kako obezbeđuje svima nama još veći komfort duhovni i nadahnuje nas da i sami imamo hrabrosti da polažemo život svoj istine evanđelske radi Hrista raspetog i vaskrskog radi i da tako zadobijemo vječni život. A ovaj hram, braći i sestre, i ova sveta liturgija nisu ništa drugo ono projeva upravo tog vječnog života, vječnog carstva nebeskog, koga i mi da se udostojimo zajedno sa našim sestrinstvom i sa svima svetima. Amin Bože.